Natali Dizdar. Da. Bok. Bok. Jedino što se ono sjećamo o tebi da pjevaš na engleskom uglavnom, jel? Da. Malo na hrvatskom. Pa ono. Da. Kad drugo ništa treba. Ne znam o tebi, ali dobro. Ti ćeš sad malo pjevati. Da, da. Okay. Reci nam pjesmu. Fallen od Alicia Keys. I keep on falling in love with you. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. At times I feel good, at times I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. I keep on falling in and out of love with you. I never loved someone way that I love you. Oh, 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 I never felt this way. How do you give me so much pleasure, cause me so much pain, yeah, yeah. Just when I think playing awful was a fool, in love with you. I keep on falling. Okay. Hvala. Super. Ispričavamo se zbog gospodina Softića. Kako pjeva glazbu koja ide ona u Šibenik ili ide u more onako. Aha. Ja Gradele vidim čim, ona, čim paši, pjeva to ja vidim galibove kako. Jel trebamo još jednu džavu? Jede galibu. Da. Jel trebamo? I traže ribare. Trebamo, naravno trebamo. Trebamo, A šta mi šta trebamo? Ajde reci. Šta ti misliš šta trebamo? Ajde reci. Hrvatsku. Pa naravno. Ti. Polako, ajde. Probao sam te izvući, ali vidiš da ne ide. Tko je kralj ko pleše sam? Sve tajne ovog karnevala znam. Muči me samo da li tu sam gost. Možda i moje lice krije lice joj. Idem tamo gdje je sve po mom, da ne poludim, da ne mislim, da ne čujem. A malo prije sam znala tekst. Nema veze. Daj. E to je to. Gledaj nešto. Okay. Đorđe, ja moram ispati ti govori koliko hoćeš. Nije, mi smo sve zapisali, čekaj, super. Čekam. Nije super. Po njemu je super, ali po meni nije super. Što nije dobro sad na njoj? Evo, daj reći. Sve je dobro, gledaj. Ali... Ali nije super. Imaš dobre šanse da prođeš. Pazi, Natali, ja sam ali ja ti garantiram da će sljedeći puta izletiti ako ne budeš znao hrvatske pjesme. Ovo je emisija koja stvara hrvatsku zvijezdu. Onda ti idi u London pa stakmići tamo u Britaniji. Razumiješ? Kad bude molim te, poradi na hrvatskim pjesmama. Hoću, obećavam, evo obećavam. Ja to ti vrlo ozbiljno govorim. Ja isto. Evo. Za početak, 12. Ovo je bila prijetnja, jesi vidjela? Da, da. Ili idi tamo u London. Nema problema, nemam ništa pa protiv. Pa ti kao tamo pjevaj. Pa tamo. Pazi, odlično pjevaš. Odlično pjevaš. Prema tome šteta je što i počela se zanemaruješ. Već malo smatrat. Nauči nešto od magazina, ne znam, od nekih drugih. Dobro, to teško je najdraže. Nešto hoću na hrvatskom jeziku. Dobre. Ne, nauči jedno najmanje 10 hrvatskih pjesma. E, može. Najmanje 10, daj Bog. Šta 10? 110? A priznajte da je bilo prebrzo, ono, za 2 dana, mislim, nismo znali uopće ko je prošao, ko nije. Stalno moraš. Dobro sam dnevno, koliko imaš godina? Dnevno 100 hrvatskih pjesama da se 19 godina. U 19 godina znaš pol hrvatske pjesme. Onda je stvarno bilo za tebe prebrzo. Aj. Okay. Aj Bog. Ajde, ćao.
I svakako naučiti ono ko te ljubi dok sam ja na straži.